Osobe s invaliditetom u Bosni i Hercegovini se suočavaju s mnogostrukim izazovima i problemima. Dodatno je otežavajuća činjenica da su osobe s invaliditetom kontinuirano izložene diskriminaciji. U Bosni i Hercegovini djeluje veliki broj organizacija osoba s invaliditetom, koje svakodnevno ulažu napore kako bi se situacija u BiH poboljšala za osobe s invaliditetom i osigurao njihov jednak položaj u društvu. Kako bi podržali i ojačali organizacije osoba s invaliditetom, Caritas Bosne i Hercegovine se ujedinio s partnerima, udrugama ProReha, Vedri Osmijeh i Feniks, te Savezom slijepih Republike Srpske u projektu Empower. Projekt financira Evropska unija. U sve projektne aktivnosti su uključene organizacije osoba s invaliditetom iz 7 projektnih regija: Sarajevo, Mostar, Travnik, Trebinje, Tuzla, Bihać i Banja Luka. Organizacije osoba s invaliditetom aktivno zagovaraju za realiziranje svojih prava u cijeloj Bosni i Hercegovini. Projekt Empower je ponudio dodatnu platformu za umrežavanje i zagovaranje u 7 projektnih regija. Kao rezultat toga je oformljeno 7 lokalnih radnih skupina, koje su sačinjavale organizacije osoba s invaliditetom i drugi ključni akteri koji su na lokalnim razinama provodili aktivnosti zagovaranja i lokalne kampanje podizanja svijesti o problemima osoba s invaliditetom. Na razini Bosne i Hercegovine je aktivnosti provodila skupina koju su sačinjavali predstavnici 7 lokalnih radnih skupina uz dodatne članove. Ova skupina je zajednička aktivnost s projektom Societies 2, kojeg također financira Europska unija. Tijekom svog trogodišnjeg djelovanja skupina je predložila različite inicijative, od kojih su brojne usvojene, te je provodila aktivnosti zagovaranja na nacionalnoj razini. Svjesni situacije i potreba osoba s invaliditetom u cijeloj Bosni i Hercegovini, osobe s invaliditetom su kreirale i dokumente sa stanjem i preporukama za poboljšanje položaja i ostvarivanje njihovih prava na lokalnoj i nacionalnoj razini. Inicijative su formirane uz podršku lokalnih organizacija osoba s invaliditetom, državno-ustavnih tijela kao i međunarodnih organizacija. Ciljevi podnesenih inicijativa su pristupačnost, sigurnost prometa, zapošljavanje, glasovanje i formiranje vijeća koja bi na državnoj razini zagovarala prava osoba s invaliditetom. Važno je čuti iskustva organizacija osoba s invaliditetom, socijalnih poduzeća, ali i predstavnika javnih institucija, čije djelovanje izravno utječe na živote osoba s invaliditetom, jer samo tako možemo unaprijediti čitav proces, ali i učiti jedni od drugih. Stoga su organizirani forumi u Banja Luci i Sarajevu. Jedna od ključnih preporuka foruma je da je potrebno kontinuirano raditi na uspostavi kvalitetnog sustava, tako da u sve procese donošenja novih zakonskih rješenja budu obavezno i ravnopravno uključene osobe s invaliditetom. Program izgradnje kapaciteta bio je prilika predstavnicima organizacija osoba s invaliditetom iz Bosne i Hercegovine za stjecanje novih znanja i vještina iz oblasti organizacijskog razvoja i socijalnog poduzetništva, koji će im pomoći u održivosti, svakodnevnom radu i umrežavanju. Organizirano je 16 obuka u kojima su sudjelovale 54 organizacije osoba s invaliditetom iz 19 gradova Bosne i Hercegovine. Kao dodatna podrška organiziran je mentoring program, čiji je cilj primjenjivanje stečenog znanja u svakodnevnom radu organizacija. Umrežavanje, razmjena iskustava i širenje mreže organizacija osoba s invaliditetom iz raznih dijelova Bosne i Hercegovine su značajni rezultati 2 studijske posjete organizirane u Mostaru i Tuzli. Organizacije osoba s invaliditetom iz 7 projektnih regija su aplicirale na program dodjele bespovratnih sredstava projekta Empower. Cilj programa je podržavanje i povećanje usluga u zajednici i društvenim poduzećima, potičući na taj način društvenu uključenost usmjerenu na osobe s invaliditetom. Financirane su najbolje ideje koje su rezultirale uspješnim pričama. U svakoj godini projekta organizirana je nacionalna kampanja podizanja svijesti javnosti. Kampanje Invaliditet me ne određuje, nas 15, realizirana u suradnji s projektom Societies 2 i Ne tiče me se, su imale za cilj ispričati priče osoba s invaliditetom i ukazati javnosti na problematiku s kojom se svakodnevno susreću.
Lokalne radne skupine su u svojim zajednicama u okviru nacionalnih kampanja organizirale okrugle stolove, javne tribine, izložbe, radionice i ostale aktivnosti s ciljem pokretanja inicijativa na lokalnoj razini, koje bi vodile ka poboljšanju položaja osoba s invaliditetom u društvu. Projekt Empower je svojim aktivnostima kroz posljednje 3 godine doprinio poboljšanju položaja osoba s invaliditetom u Bosni i Hercegovini. Zahvaljujući suradnji organizacija osoba s invaliditetom te predstavnicima javnih institucija, osobe s invaliditetom polako dolaze do ostvarenja svojih prava. Iako su napravljeni pomaci, okruženje u kojem živimo je i dalje puno predrasuda u svim oblastima života prema osobama s invaliditetom. Jedini način da napravimo promjene kako bi osobe s invaliditetom postale ravnopravni članovi našeg društva je da im se pridružimo u borbi za život dostojanstven svakog čovjeka. Ovaj video je nastao u sklopu projekta Empower, kojeg financira Europska unija. Stavovi izrečeni u ovom videu su izričita odgovornost partnerskih organizacija na projektu i ne predstavljaju nužno stavove Europske unije.